Gradske teme. Emisija o aktualnim gradskim temama. Svake srijede u programu BBR-a razgovaramo s predstavnicima grada Bjelovara. Gradske teme. Srijedom od 13 sati i 30 minuta. 13 sati i 30 minuta, došlo je vrijeme za još jedne gradske teme. Današnja tema nam je Interfest, a moji gosti su Franjo Forjan, predsjednik društva Esperantista Bjelovar, i Josip Plejadin, tajnik mjesnog festivalskog odbora Interfesta. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Srdačan pozdrav svim slušalcima BBR-a. Koran saluton al ciui auskultantoj de Boboro. Eto, to nam je bilo na Esperantu. Evo za početak odmah, što je to Interfest? Pa slobodno možemo reći Interfest je međunarodni festival, odnosno višednevna manifestacija s raznim događanjima za sve uzraste. Festival je posvećen 130. obljetnici Esperanta, koja je obilježena 26. srpnja i 100. obljetnici smrti Ludovika Lazara Zamenhofa, autora međunarodnog jezika. Obilježeno je 14. travnja, ali uz brojna događanja tijekom cijele ove godine. Sjećanje na Zamenhofa kao jedno od velikih ličnosti svjetske povijesti UNESCO je na svojoj 18. generalnoj konferenciji u Parizu 2015. godine uvrstio u popis obljetnica koje će se pod njegovim pokroviteljstvom održavati u periodu od 2016. i 2017. Pa je i Interfest dijelom tih događanja. Bjelovar je esperantsku tradiciju gaji već više od jednog stoljeća. On je uz Rijeku i Zagreb jedan od 3 hrvatska grada koji su esperantska društva imali već početkom 20. stoljeća, pa i nije bilo dileme oko izbora grada za održavanje Interfesta. Evo, zašto organizacija Interfesta? Pa recimo Esperanto ima neku transnacionalnu ulogu u približavanju različitih kultura, što je osobito vidljivo u današnjoj Europskoj uniji, i to se pokazuje gotovo svakodnevno, ali općoj javnosti nije dovoljno poznato. Zbog toga nam je želja da Esperanto kao moguće rješenje problema jezika i sporazumijevanja u svijetu promoviramo i približimo općoj publici, odnosno da se saznanja o Esperantu približe neesperantskoj publici. Zbog članstva Hrvatske u Europskoj uniji, ali i zbog velikih aktivnosti hrvatskih esperantista na širenju domaćih kulturnih stečevina, za ovaj festival je izabrana vrlo aktualna tema pod nazivom Kulturno stapanje multietničke Europe. Naime, pretvaranjem Europe u jednu zajednicu naroda neminovno dolazi do prožimanja i ispreplitanja kultura tih pojedinih naroda i etničkih skupina koje tu žive. Pitanje, dakle, za nas je bitno pitanje da li će to donijeti samo bolje međusobno upoznavanje tih etničkih skupina ili neki drugi oblik zajedničke kulture, kako to recimo imamo na američkom kontinentu. Osim okruglog stola koji je posvećen ovoj temi, diskutirat će se i na raznim programima, dakle na primjer na izložbama i promocijama knjiga, ali i u prezentaciji dosadašnje nakladničke i prevodilačke suradnje Hrvatske i Poljske, recimo, što je zanimljivo. Biće tu koncerata, predavanja, izložbi, projekcija, ali naravno ostaće dovoljno vremena i za neke turističke obilaske koji su, eto, još jedan dodatni segment međusobnog zbližavanja i upoznavanja naroda. Dakle, nemojte mi vjerovati na riječ, dođite i uvjerite se u šaroliku ponudu ove festivalske ponude. Evo, a tko organizira manifestaciju? Pa najveći dio poslova zapravo rade sami Bjelovarčani u okviru organizacijskog odbora koji broji 14 članova, ali moramo reći da su uključene još 3 esperantske udruge iz Hrvatske. To su Udruga zagrebačkih esperantista, Udruga predavača Esperanta iz Zagreba i Dokumentacijski esperantski centar iz Đurđevca. Ovo naravno ne bi ništa značilo da nije pokrovitelja i donatora, pa ja evo koristim ovu priliku koja nam je data da se najiskrenije zahvalim gradu Bjelovaru koji je zapravo naš najveći pokrovitelj i donator. Evo, gospodine Forjan, vi ste predsjednik društva Esperantista Bjelovar, pa recite nam nešto o samom društvu. Društvo Esperantista Bjelovara je ponovo osnovano 2011. godine, a svoje djelovanje temelji na tradiciji prvog esperantskog društva u gradu koje je osnovano još davne 1909. godine. Imamo 40-ak članova
i možemo bez pretjerivanja reći da smo u ovom trenutku najaktivnije od 20 esperantskih društva u Hrvatskoj. Od svoga osnutka neprestano radimo na raznolikim projektima, a već 5. godinu zaredom organiziramo manifestaciju Esperantisti Bjelovara svome gradu, tijekom koje organiziramo razna veća ili manja događanja i programe. Tako je ove godine cjelokupni program posvećen upravo Interfestu. Napominjemo da je cijeli ovaj niz naših aktivnosti započeo izvrsnom organizacijom na 9. kongresu Hrvatskih esperantista koji je održan 2011. godine u našem gradu, kada smo obilježili i 100. obljetnicu prijevoda romana Zlatarovo zlato Augusta Šenoe, kojega na esperanto preveo Bjelovarčanin Frank Kolar Krom. U simbiozi esperantskih programa i suradnje s neesperantskim pučanstvom Bjelovara moramo pohvaliti činjenicu da su ovogodišnji programi uvršteni u sastav Bjelovarskog kulturnog ljeta, što nam zaista laska i što je pravo javno priznanje za naš rad. A evo, koliko gostiju otprilike očekujete, iz kojih sve zemalja dolaze? Pa prema zadnjim podacima dolazi nam negdje oko 140 gostiju iz 16 zemalja. Mislim da ovih dana smo dobili podatak o 17. zemlji Kini. Mogu reći da osim europskih zemalja kao što su Francuska, Poljska, Njemačka, Litva, Danska, Bugarska i ovih susjednih zemalja Srbije, Slovenije, Mađarske, Bosne i Hercegovine, dolaze i predstavnici iz udaljenih krajeva kao što su Rusija, Kuba i Koreja, a kao što smo evo sad čuli i 5 kineskih državljana koji su uspjeli u zadnjem trenutku dobiti vize. Dakle, pokazan je interes i iz nešto egzotičnijih zemalja kao što su na primjer Južnoafrička republika, što bi nam omogućilo obogatiti program glazbenim ritmovima Afrike, ali zbog poznatih trendova s migracijama tamošnjeg stanovništva i problema oko dobivanja viza, ove godine nažalost sudionika iz Afrike neće biti. Moramo priznati da smo očekivali nešto veći broj sudionika i veći broj zemalja, ali ne možemo biti nezadovoljni ni ovim rezultatom, jer se radi o prvoj godini održavanja ovog festivala koji još zapravo utire svoj put. Naravno. Gradske teme. Emisija o aktualnim gradskim temama. Svake srijede u programu BBR-a razgovaramo s predstavnicima grada Bjelovara. Gradske teme. Srijedom od 13 sati i 30 minuta. 13 sati i 42 su minute, evo vraćamo se mi u gradske teme. Današnja tema je Interfesta, moji gosti su Franjo Forjan, predsjednik društva Esperantista Bjelovar i Josip Plejadin, tajnik mjesnog festivalskog odbora Interfesta. Evo, rekli ste da očekujete oko 140 gostiju iz 16 zemalja, što je i solidna brojka za prvi put. Sljedeće godine ne sumnjam da će biti i veća, a evo što nas sve očekuje u samom programu. Pa bilo bi teško u nekoliko rečenica izreći sve o programu. Ali recimo kratko da se radi o šarolikom spletu glazbenih i izložbenih programa, prezentacija knjiga, projekciji filmova, predavanja i turističkih obilazaka. U Gradskom muzeju, u njihovim prostorima, održavaju se čak 3 izložbe, među kojima bih spomenuo izložbu Moja prva početnica. To je jedna od najveće organiziranih tih izložbi. Do danas imamo preko 123 početnice kojim želimo predstaviti građanstvu kako su počela djeca učiti svoj materinji jezik. Onda imamo izložbu slikara Ho Songa iz Južne Koreje, te izložbu dječjih crteža na koju je pristiglo preko 270 radova iz mnogo zemalja, osim što je naša zemlja i mnogo drugih zemalja. Nadalje održat će se i 2 koncerta kod paviljona na Gradskom parku, nekoliko koncerata u zatvorenim prostorima i jedan koncert u katedrali. Naime, u katedrali će biti prvi put izvedena misa na esperantu i pozivamo građane da prisustvuju, da vide kako to zvuči na esperantu, a poslije tog koncerta naš proslavljeni operni pjevač iz Zagreba, Neven Mrzlečki, će imati koncert duhovne glazbe. Promovirat će se i 10-ak novih knjiga, od kojih svakako moramo spomenuti esperantski prijevod
uspješnice Kristijana Novaka, Črna mati zemlja, i dva izuzetna stručna dijela iz medicine i prava. Naravno, ovo su suhoparni brojčani podaci iza kojih se krije obilje manjih i većih programa, pa naše slušatelje pozivamo da sami pronađu nešto po svom ukusu. Naravno. A evo, čuo sam da imate i predstavljanje osmojezičnog rječnika. O čemu je to točno riječ? Da, točno ste čuli, promovirat ćemo jedno stvarno izuzetno djelo. Radi se o osmojezičnom medicinskom enciklopedijskom rječniku kojemu je autor Jozo Marević iz Velike Gorice i koji je zanimljiv po tome što ima čak 3150 stranica i po tome što je to rezultat 10-godišnjeg rada autora Marevića, inače jednog od danas najznačajnijih latinista u Hrvatskoj. Knjiga ima čak 4,5 kg i namijenjena je liječnicima i ostalom medicinskom osoblju. Ova knjiga sadržava latinski, engleski, njemački, francuski, talijanski, španjolski, hrvatski i esperanto, a naravno moći će se vrlo povoljno naći i u prodaji, pa evo pozivam sve medicinske liječnike, medicinsko osoblje da iskoriste ovu priliku. Dobro, a evo, možete li nam reći nešto o budućnosti, kakvi su planovi? Pa, možemo slobodno reći da nam ideja ne nedostaje. Kada bismo barem mogli raspolagati dovoljnim financijskim sredstvima koja bi omogućila da se ideje jednom postanu i stvarnost, bili bismo izuzetno zadovoljni. Po pitanju Interfesta cilj nam je organizirati ga svake godine po mogućnosti, ako je to moguće, kao prepoznatljivu tradicionalnu manifestaciju. Naravno, ovo ne bi isključivo bila organizacija svih onih manjih programa koje redovito provodimo. Postoji uzročica da se sve može ostvariti ukoliko postoji čvrsta želja i volja, a naše su želje izuzetno postojane od 2011. godine. Rekao bih i od samih početaka 1909. godine, pa ne sumnjamo da ćemo i nadalje jednako i ustrajno raditi na dobrobit Bjelovara i njegove okolice. A evo, što biste na kraju još poručili našim slušateljima? Pa evo, kratko, slušateljima želimo poručiti ono što smo od samoga početka ideje o Interfestu govorili. Ovakav festival ima smisla jedino ako ga publika prati i prihvati. Dakle, računamo da će on naći nekakvog odjeka u javnosti. Mi smo pokušali ostvariti ono najbolje što smo zapravo mogli i umjeli s obzirom na ljetno doba godine, takozvanu sezonu kiselih krastavaca, kad nema programa, kad nema ljudi, kad su svi na godišnjim odmorima, ali i s obzirom na to da su nam financijska sredstva ipak ograničena. Zbog toga na Interfestu nećemo imati nekakve glamurozne nastupe ansambala svjetskog glasa, što zapravo i nije bio primarni cilj ove manifestacije. Ali ćemo možda tu naći neke dosad nepoznate komaniće svijeta, onako neke male skromne detalje koji nam se pokazuju kao neobrađeni dijamanti koji zapravo čekaju da ih mi vidimo i prihvatimo. Dakle, poručujemo građanstvu, slušateljstvu, dođite na naše programe jer su oni organizirani upravo radi vas, žitelja Bjelovara i okolice. Dobro nam došli. Evo, još za kraj, ako nekoga možda zanima Esperanto, gdje se može javiti kako bi ga naučio? Pa, Društvo Esperantista Bjelovara ima svoje prostorije u Ivana Viteza Transkog 12 i tu se može prijaviti svatko tko želi učiti Esperanto. Dakle, mogućnost od ove školske godine ćemo ponovo imali smo već 2 tečaja, imali smo za početnike i za napredne, a ja se nadam da ćemo imati ponovo i za početnike. Evo, ja bih dodao možda e-mail adresu na kojoj se ljudi mogu javiti. Može. esperanto.bjelovar@gmail.com. Može. Evo, nije teško se zapamtiti. Ne. Da. Evo, ja vam se zahvaljujem, lagano smo mi došli do kraja. Evo, hvala vam i sretno, naravno. Hvala vam na pozivu.